Izgubili smo danas protiv Crne Gore 13-12. To je bila igra sa puno oscilacija. U jednom trenutku smo se uspjeli vratiti u igru i preuzeti inicijativu, međutim to je bilo kratkog daha. Crnogorci su ponovo preuzeli inicijativu i zapravo takvim pristupom su im omogućili da kroz utakmicu počnu vjerovati u pozitivni rezultat na kraju. Što su učinili? Zasluženo su pobjedili i time ušli među 8 najkvalitetnijih reprezentacija na svijetu u Fukuoki. Moment koji trebamo naglasiti na ovoj utakmici, a to je da smo imali izuzetno lošu realizaciju igrača više, što se i sa slabijim takmacom sigurno ne može tolerirati, a danas je to iskoristila jako dobro Crna Gora i došla do kraja sa pozitivnim rezultatom za sebe. Hvala.